Dobrodošli na Grdoliki kanal. Danas je na redu igrica. Krećemo sa City Skylines 1. Ta se igrica baš i ne snima na YouTube, pa sam odlučio nju snimiti, a osobno ju i volim igrati. Najviše iz razloga jer potiče kreativnost i zaista vam možete napraviti što god poželite. Grad će se zvati Grdograd. Mislim da je jasno zbog čega, zbog naziva kanala. Pa evo, ušli smo u igricu. Sad ovaj krajolik koji imamo, zaustavit ćemo igricu čisto da nam ne prolazi bez veze vrijeme, a također i zbog novaca, jer sad na početku nam je zaista jako bitno da ne trošimo bez veze novac. Pa izabrali smo cestu, počet ćemo ovako sa jednosmjernima. Neka ima barem dvije trake u jednom i u drugom smjeru. I napravit ćemo naravno nekakve kružne tokove. Evo ako neka bude odavdje. Jer ako onako previše bi bilo na blizu, evo sam da napravimo pravi zavoj, previše bi ono bilo blizu, pa mogli bi se stvoriti gužve. Tako. Tu ovdje bi negdje mogao ići kružni tok. Ono što je najbitnije u ovoj igrici je naravno napraviti balans u onome što možete ponuditi svojim građanima. To jest prvo će to ovo biti seljani i naravno i usluge koje oni mogu imati. To je nekakva ekonomija, sve to treba dovesti u balans. Neka bude i ovdje jedan kružni tok, jer pogotovo ovdje gdje planiram staviti i industriju će sigurno biti dosta prometno. A ovdje će ići spoj koji će povezivati taj prvi drugi dio. Ovo je nekakav izvor napajanja, trenutačni, nije baš najčistiji, ali za početak je sasvim u redu. Treba će nam svakako i voda. Ja ću staviti sada ovakve inland, odnosno kao voda iz podzemlja, podzemnih kanala. I naravno moramo ju proširiti tu mrežu. U City Skylines 1 to je vrlo jednostavno. Jedino što ja naravno, evo, kao i sada često zezam. Sad to treba povezati sa naponom nekakvim. Jer to su dvije od najosnovnije stvari, dakle
voda i struja, jedno bez drugoga ne mogu, a niti naši građani neće htjeti živjeti u mraku ili tipa bez vode. Mada mogli bi imati svoje bunare, ali izgleda da su to onako malo veća gospoda. Naravno moramo imati i odvodnju, pa evo, nemamo gdje drugdje nego u rijeku to baciti. Uzeo sam ovu koju kao malo manje zagađuje. Povežemo i to sa strujom i taj dio smo završili. Sad možemo krenuti na bojanje samog zemljišta. Zelena boja predstavlja rezidencijalni dio, odnosno to će biti naši građani sa svojim kućicama. Plavi je kao nekakve trgovine, diskonti, i ovo žuto što ste vidjeli to je industrija. Nju stavljamo ovdje. Ljudi negdje moraju biti i zaposleni, a naravno trebamo i proizvoditi nekakva dobra. Evo ga, imamo i prvog doseljenika, njega ćemo tako onda i nazvati, dakle prvi. U početku će biti vrlo zahtjevno, pogotovo ostati u plusu, no vjerujem da ćemo uspjeti, potrudit ćemo se naravno. Pošto igra nije dovoljno dobro izbalansirana, koristimo dosta modova, ali ništa da bi varali u igrici, sve je ostalo zapravo prirodno. Evo je prvi pogled na sam grad, ovako to sada izgleda, ljudi se lagano doseljavaju. Tu ćemo i završiti prvu epizodu, u drugoj epizodi ćemo to dalje širiti, dodavati nove usluge, tako da vas pozivam da budete tu i u idućoj epizodi koja je na rasporedu za tjedan dana, no naravno ne morate čekati tjedan dana jer na ovom kanalu izbacujemo video zapise svaki dan, pa ono što vas bude zanimalo slobodno pogledajte. Također pretplatite se, lajkajte ovaj video, ostavite koji komentar, ako imate koji prijedlog, slobodno napišite. Lijep pozdrav!